kažu ljudi, moram naučiti vjerovat ljudima, situacijama, životu, sinhronicitetima, kreaciji. Ali ti već vjeruješ da ne vjeruješ. Znači, kad kažeš moram naučiti vjerovat ljudima, to znači ja imam uvjerenje da ljudima ne treba vjerovat. Ja imam potpuno uvjerenje da ljudima ne treba vjerovat. Na koji te način to uvjerenje služi? Znači, ti već vjeruješ 100% u to da ljudima ne treba vjerovat. Ne moraš ti naučit vjerovat. Ti itekako znaš kako se vjeruje, samo moraš promijenit fokus u što. Do sad si vjerovao da se ljudima ne može vjerovati, da se kreaciji ne može vjerovati, da se sinhronicitetima ne može vjerovati, da će te život odvesti na krivi put, da će ti se život raspast, da obilje nije za tebe. Kad promijeniš to uvjerenje, imat ćeš potpuno drugo iskustvo, percepciju, interpretaciju realnosti, samim time ne moraš ti naučiti vjerovati. Ti već znaš vjerovati, samo moraš vidjeti gdje ćeš zapravo usmjeriti svoju vjeru. I usmjeri u nešto što ti služi, u nešto što je pozitivno. Zašto bi vjerovao u nešto što ti ne koristi, pogotovo sad kad si svjestan da ti to ne koristi i da možeš to promijeniti i da je to samo uvjerenje. Samo promijeniš ili, usprkos nelagodi, napraviš prvi korak u smjeru svoje strasti i onda će se to s vremenom počistiti. Kažu ljudi, nemam samopouzdanja. Kako znaš? Znači, jesi li potpuno siguran da nemaš samopouzdanja? Znači, siguran si, samopouzdan si u to da nisi samopouzdan. Znači, ti imaš samopouzdanja, samo je ono opet usmjereno u krivom smjeru. Usmjereno je u smjeru tvoje nemoći i tvoje nesposobnosti, umjesto u smjeru tvoje mogućnosti da doprineseš boljitku drugih ljudi. Pusti sad, hoće li to tebi dizat spomenike, neće. Dakle, samo ti si već si samopouzdan da ne vrijediš. A sad samo to zamijeni. Proces je isti. Mehanizam je isti. Samo je sadržaj drugačiji. Ili recimo osjetit ćete da nemate kontrolu nad životom, ali ti kontroliraš svoje iskustvo života. Znači, ti kontroliraš svoj osjećaj nemanja kontrole nad životom. Kroz svoj sustav negativnih definicija uvjerenja. To je, nije li to divno?